Leksikon utvrda Hrvatske srednji i rani novi vijek je monumentalno izdanje Leksikografskog zavoda Miroslav Krleža koje po prvi puta u posljednjih 100 godina donosi sustavan pregled utvrda srednjeg i ranog novog vijeka na području današnje Republike Hrvatske. Posljednji prije Leksikografskog zavoda je to učinio Đuro Sabo 1920. godine u svome dijelu Sredovječni gradovi u Hrvatskoj i Slavoniji. Projektom se pregledno i sustavno hrvatskoj javnosti prezentira velik dio ove vrijedne kulturno-povijesne baštine s ciljem upotpunjavanja znanja o njima. Vjerovali ili ne, Hrvatska broji više od 1000 takvih lokaliteta. Većina ih je poznata samo onima koji žive blizu, kao mjesta otkud su potekla današnja naselja i gradovi diljem zemlje. Njihov sustavni prikaz bio je zadatak kojeg su se uhvatili urednici Leksikografskog zavoda Miroslav Krleža, Vlatka Dugački i Krešimir Rejgan. Jedna od najvećih vrijednosti leksikona leži u činjenici da donosi podatke o lokalitetima koji do sada nisu bili dokumentirani. Reganov tim proveo je godine obilazeći teren, često pronalazeći utvrde koje su bile doslovno zaboravljene. Bilo je trenutaka kada bismo pronašli ostatke zidova usred ničega, bez ikakvog traga u povijesnim zapisima, prisjeća se autor. To je bilo nevjerojatno iskustvo, kao da oživljavate povijest.